Pozdrav iz Biovrta. Imamo odličnu novost za sve ljubitelje vrtlarenja i prirode, a to je novi kalendar iz Biovrta za 2023. godinu. Idemo pogledati kako on izgleda. Ove godine kalendar iz Biovrta za 2023. godinu također je zidni kalendar i kada se otvori duplo je veći, ima praktičnu rupu za objesiti na zid. Također sada imamo i duplo više stranica, tako da svaki mjesec ima svoju fotografiju, dodatne tri fotografije koje prate aktualno stanje u mjesecu i proširili smo vrtlarske radove, tako da u svaki mjesec imate popis osnovnih radova, ali novost je i QR kod koji vas vodi direktno na detaljan članak o vrtlarskim radovima koji su trenutno aktualni. Također, iako ovo nije mjesečev kalendar, dodali smo mjesečeve mijene u svaki mjesec na vaše traženje, tako da svi koji radite po njemu možete se i ovdje voditi ovom legendom. Kalendar iz Biovrta možete naručiti na www.biovrt.com, uz njega vam poklanjamo i poklon sjeme po vašem izboru, a na samoj stranici uz detaljan opis vodi vas i na narudžbenicu. Želimo svima puno radosti i inspiracije u novoj vrtlarskoj sezoni.